Kamika Ekadaši iz Brama Vajvatra Purna. Pobožni kralj Judištira Maharadža reče: O vrhovni gospodine, čuo sam od tebe o slavama Deva Sajana Ekadašija, koji nastupa za vrijeme svjetle 14-dnevnice mjeseca, Ašada. Sada želim čuti od tebe o slavama Ekadašija, koji nastupa za vrijeme tamne 14-dnevnice Krišna Pakša mjeseca Šavana, srpanj, kolovoz. O Govinda Devo, molim te budi milostiv prema meni, pa mi opiši njegove slave. O vrhovni Vasudevo, nudim ti moje ponizno poštovanje. Vrhovni gospodin Šri Krišna odgovori: O kralju, molim te pažljivo slušaj dok ti opisujem povoljne učinke ovog svetog posta vrata koji uklanja sve grijehe. Narada Muni jednom je upitao gospodina Bramu ovo isto pitanje. O upravitelju svih bića, reče Narada, o ti što je sjediš na vodi rođen iz lotosa, molim te reci mi ime Ekadašija koji nastupa za vrijeme tamne 14-dnevnice svetog mjeseca Šajane. Molim te reci mi koje se božanstvo obožava na taj sveti dan, koji se postupaka osoba treba pridržavati i koje milosti stječe. Gospodin Brama odgovori: Dragi moj sine Narada, za dobrobit sveg čovječanstva rado ću ti reći sve što želiš znati. Samim slušanjem o slavama Kamika Ekadašija osoba stječe dobrobit kao da je izvršila žrtvovanje konja. Nesumnjivo, takvu veliku milost stječe osoba koja obožava i meditira na lotosova stopala četverorukog gospodina Gadadara, koji u svojim rukama drži školjku, disk, topuz i lotos, koji je poznat i kao Šridara, Hari, Višnu, Madava i Madusudana. A blagoslove koje stječe takva osoba Bakta, koji obožava gospodina Višnua, daleko su veće od onih koje se stječu svetim kupanjem u Gangi, u Kaši, Varanasi, u šumi, Najmi Šaranje ili u Puškari, koji su jedina mjesta na planetu koja svečano obožavam. Ali onaj tko svetkuje ovaj Kamika Ekadaši, a istovremeno obožava gospodina Šri Krišnu, dostiže veću dobrobit od one koja se dostiže daršanom gospodina Kedaranata na Himalaji ili one koja se stječe kupanjem na Kurukšetri za vrijeme pomrčine sunca ili one koja se dobije davanjem cijele zemlje u milostinju zajedno sa šumama i oceanima ili one koja se stječe kupanjem u rijeci Gandaki u kojoj je pronađen sveti Šaligram ili u rijeci Godavari na dan punog mjeseca Purnimi, kad taj dan pada u ponedjeljak kad su Lav, Simha i Jupiter Guru u konjukciji. Svetkovanje Kamika Ekadašija donosi istu dobrobit kao davanje u milostinju krave s teletom, zajedno sa hranom za njih. Tko na ovaj vrlo povoljan dan obožava gospodina Šiharadevu, Višnua, slave svi polubogovi Gandarve, Panage i Nage. Oni koji strepe od svojih grešnih dijela i koji su potpuno zapleteni u grijehe materialističkog života trebaju ovaj Ekadaši svetkovati najbolje što mogu u skladu sa svojim mogućnostima i tako dostići oslobođenje. Ovaj Ekadaši je najčišći od svih dana i najmoćniji u uklanjanju grijeha. O Narada, jednom je gospodin Šrihari rekao o ovom Ekadašiju: onaj tko posti na Kamika Ekadaši stječe puno više dobrobiti od onog tko proučava svu duhovnu literaturu. Onaj tko posti na onaj osobit dan, ostajući budan cijelu noć, nikad neće osjetiti Jamarađin gnjev, utjelovljenog kralja smrti. Rečeno je da tko god svetkuje Kamika Ekadaši neće trpjeti buduće rođenje, a u prošlosti mnogi su jogiji koji su s vjerom postili na ovaj dan dostigli duhovni svijet. Osoba zato treba pažljivo slijediti njegove povoljne upute i strogo se pridržavati posta na ovaj najpovoljniji Ekadaši. Kogod obožava gospodina Šiharija s lišćem Tulasija, oslobađa se svih vrsta grijeha. U stvari, živi nedirnut grijehom kao lotosov list. Iako je na vodi, voda ga ne dotiče. Onaj tko gospodinu Šihariju ponudi čak i jedan list sa svetog Tulasi drveta, Ocilium Basilcum Sanctum, stječe dobrobit kao onaj tko je dao u milostinju 200 grama zlata i 800 grama srebra. Svevišnja božanska osoba zadovoljnija je s onim tko je ponudi samo jedan list Tulasija.
nego s onim tko je obožava biserima, rubinima, dijamantima, lazurnim kamenom, safirima, dragim kamenjem, mačjim okom i koraljima. Onaj tko ponudi gospodinu kešavi, manđari i izdanak stulasija oslobađa se svih grijeha koje je počinio tijekom ovog ili nekog drugog života. U stvari, daršan stulasija na Kamika Ekadaši uklanja sve grijehe, a onom tko ju samo dotakne, pomoli joj se, uklanja sve vrste bolesti. Onaj tko zalije tulasi devi ne treba se nikada bojati gospodara smrti Jamarađe. Onaj tko na ovaj dan posadi ili presadi tulasi, na posljedku dostiže prebivalište gospodina Šri Krišne. Šrimati Tulasi Devi devocijsku službu onog tko joj svakodnevno odaje počast, nagrađuje oslobođenjem. Čak ni Čitragupta, Jamarađin rizničar, ne može izračunati dobrobit koju stječe onaj tko Šrimati Tulasi Devi ponudi stalno goreću gi lampu. Ovaj sveti Ekadaši toliko je drag sveviše božanskoj osobi da se svi preci onog tko taj dan ponudi gi lampu gospodinu Šri Krišni uzdižu na rajske planete i tamo piju kraljevski nektar. Onaj tko taj dan Šri Krišni ponudi gi ili lampu sa sezamovim uljem oslobađa se svih svojih grijeha i odlazi u Surino, bog sunca, čije tijelo sja kao 10 miliona svjetiljki prebivalište. Ovaj Ekadaš je toliko moćan da je dovoljno, ako se osoba ne može pridržavati posta, slijediti njegove naputke koji su ovdje navedeni. Takva osoba zajedno sa svojim precima odlazi na rajske planete. O Maharađa Judištira, gospodin Šri Krišna zaključi: tim je riječima Prađapati Brahma svom sinu Narada Muniju opisao važnost neizmjernih slava Kamika Ekadašija, koji uklanja sve grijehe. Ovaj sveti dan poništava čak i grijeh ubijanja Brahmane ili grijeh ubijanja nerođenog djeteta u maternici i pomaže osobi dostići duhovni svijet postajući puna vrlina. Onaj tko ubije nevinog Brahmanu, dijete u maternici, pobožnu i neokaljanu ženu i slično, a kasnije sluša o slavama Kamika Ekadašija, jednom zauvijek će se osloboditi grešnih posljedica. Međutim, osoba ne treba unaprijed misliti da će ubijanjem Brahmane ili nevinog bića proći nekažnjeno ako nakon toga sluša o ovom Ekadašiju. Takva vrsta grijeha je neoprostiva. Tko god s vjerom sluša o slavama ovog Kamika Ekadašija, oslobađa se svih vrsta grijeha i vraća se natrag u Višna Loku Vajkuntu. Tako završava pripovijest o slavama Šravana, Krišna Ekadašija ili Kamika Ekadašija iz Brahma Vajvarta Purana.